SNS, Zagrebački mesar iz centra grada, skučan u Krešteci, čovjek sa dosta novaca, sa obitelji, sa troje djece, čovjek koji je dobro mnogima uzemljivao novac, i tako se našla jedna skupina kriminalaca u uniformama hrvatske policije, kriminalaca sa predradnim dosijem, većina njih, i to ozbiljno se. Ponovo reinterpretacija, ponovo jedna politička uporaba toga slučaja. To je ono na što je Milanović htio ukazati. I dobro da je on iskoristio recimo nekoliko slučajeva zločina koji su se također desili u ratu, koji su gotovo zaboravljeni. I koji u našoj javnosti kao da ne postoje, a gdje je stradalo 30, 50, 70 ljudi. Kao recimo u Bačinu, kao recimo u Promini, to je ono što on spominje. I ljudi su i s pravom skrenuli pozornost na 300-tinjak djece koje su poginula od ratu, a počinitelji su bili srpske postrojbe. I to je sve pokriveno sa ovim jednim, nažalost, nesretnim slučajem, koji je, sad ćemo biti do kraja jasni, najvjerojatnije rezultat samo jedne kriminogene situacije, znači pljačke, koji tek sekundarno ima neke veze sa nacionalnošću onih koji su bili žrtve. S tim da je to riječ u mješovitom braku. Otac je bio Srbin, majka je Hrvatica, pa onda bi mogli čak i sa te strane okrenuti ploču, ali nema potrebe, nažalost. To se dogodilo, u ratu se događaju. Želimo stvoriti društvo u koje će se Dušan i Gordana Zec, Aleksandrini brat i sestra, moći normalno vratiti. Slučaj obitelji Zec oslikava slijepo nasilje, ne samo prema našim najugroženijim sugrađanima, već i prema institucijama pravne države, ideje demokracije i ljudskih prava. Mi, nove generacije, odlučni smo da se za upravo te vrijednosti nastavimo boriti. Stravično ubojstvo jedne obitelji zbog njezinog srpskog porijekla te 1991. godine moglo je ostati samo simbol tragedije srpske zajednice u Zagrebu. Sjećanje na taj zločin i žal zbog njega moglo je drugim riječima ostati zatvoreno unutar skučenih granica pamćenja jednog naroda samo. Obitelj Zec je dobila odštetu od 1,5 milijuna od hrvatske države. Mala Martina Štefančić, koja je ubijena u Borovu selu 4,5 godine, 7 metara, kako je dijete dobilo u sebe, u biti nije dobila ništa. U biti nije ništa dobila. Mali Ivan Kljajić, 6-mjesečna beba, koja je poginula u Vukovaru, njihova obitelj nije dobila ništa. 24 djece je samo ubijeno u Vukovaru. Cijele Hrvatske 42. Te obitelji nisu dobile ništa. Vi kažete tužba protiv Srbije. Ja ne znam da je Hrvatska podigla tužbu protiv Srbije. U stvari, siguran sam da nije podigla tužbu protiv Srbije. Ja međunarodnom sudu u Hagu.